Dobar dan i dobrodošli na prezentaciju Mozaikovog nakladničkog plana od svibnja do kolovoza 2024. Za vas ćemo imati puno toga iz raznih područja. Imat ćemo se čime i pohvaliti što se tiče uspjeha do sad tijekom godine, ali sigurno ćemo moći najaviti neke projekte koji će svima natjerati knjiške sline na usta. Pa počnemo. Prije svega kratki rezime što smo sve napravili do sad. Godinu smo što se dječjih naslova otvorili jako. Ovdje smo imali niz već poznatih autora kao što su recimo Dave Pilkey ili Gregovi dnevnici, pa imali smo čak i domaće autore koji neke novije, neke starije, međutim sve je polučilo jednu dobru bazu novih čitatelja i također smo se okušali i u izdanju nanovo ispričanih klasika za mlade, dakle da uvučemo u cijelu priču i čitatelji koji možda do sad nisu bili zainteresirani za određene naslove. Vide? Vedrane, hvala, pozdrav svima. Evo, drago mi je da, ja obično počnem tek govoriti kad svi drugi već nešto završe, eto, drago mi je da ovaj put mogu ja nešto reći na samom početku. Kao što i na početku godine su nam došle 3 slikovnice, zapravo iako one izgledaju kao slikovnice, zapravo riječ nije o klasičnim slikovnicama, ja bih prije rekao da su to mali priručnici za malu djecu. Ne doduše onu najmanju djecu, jer ipak trebaju već nešto razumjeti o ovome svijetu, taman negdje za kraj vrtića i početak osnovne škole. Znači 3 tematski vrlo različite, 3 različita naslova, jedan se bavi svijetom zanimanja, vrlo zgodno strukturirana knjiga u kojoj djeci se prilazi tematski. Znači ako voliš prirodu, kojim se zanimanjima u životu možeš baviti. Ako voliš glazbu, što možeš biti, da li DJ, kompozitor, svirač u orkestru i tako dalje. Druga knjiga se zove Poredajte se, usporedbe u životinjskom svijetu, znači kao što i sam naziv kaže, bavi se životinjama, ali na malo drukčiji način. Te životinje su poredane po nekakvim principima od najveće do najmanje, od najsporije do najbrže, od one koja živi izolirano, samostalno, izdvojeno, znači kao jedinka, do onih koji žive u krdima i jatima. Treća knjiga, Hura, ja nosim naočale, je jedna sasvim nova knjiga na našem tržištu što se tiče teme. Knjiga koja djeci približava naočale i objašnjava da to više nije apsolutno nikakav bauk što ljudi nose naočale, dapače, čak mogu izgledati i vrlo lijepo na dječjim očima. Opisuje se također i kako izgleda recimo posjet okulistu, kako izgledaju različiti tipovi naočala, čak daje i prijedloge za djecu kako bi unaprijedili naočale da naočale budućnosti izgledaju još zanimljivije. Znači sve u svemu 3 naslova u kojima vjerujem da će se djeca od nekakvih 6, 7, 8 godina jako lako moći prepoznati. Evo, pozdrav svima od mene, premda ja dolazim s nečim ne toliko vedrim kao vid, ali vedrim na malo drugačiji način. U travnju nam je izišao i djelo doktora Kejana Crnkića, Pazi kojeg vuka hraniš. Vjerujem da je naša publika itekako dobro upoznata sa tim djelom, budući da se radi inače o originalnom bestselleru. Moram najaviti da ove godine osim te knjige izlaze i preostala 2 djela Kejana Crnkića, 7 tajnih uspjeha i Nadživjeti život. I što se tiče Kejana Crnkića, on je u principu bošnjački znanstvenik i pisac koji se prvenstveno bavi područjem ekonomije, ali ima i veliki interes za pozitivnu psihologiju, pa je tako ova knjiga u principu se dotiče teme sreće, kako je pronaći i kako je zadržati. I vjerujem da će se svidjeti kako novim čitateljima, a tako i onim starim koji će potražiti nešto novo u novom izdanju. Ovo je bila osobno meni najdraža knjiga iz te prve polovice godine. Radi se o za nas novom autoru Krimića, koji je vrlo brzo vani polučio ogroman uspjeh. Dakle, mi smo krenuli sa njegovim najnovijim naslovom Svi grešnici krvare i radi se zapravo o jednom vrlo atmosferičnom krimiću koji je na tragu serije Pravi detektiv. Imamo dakle mali grad, svi se poznaju,
nešto se ovdje događa po pitanju raznih ubojstava i čini se da je apsolutno svatko u tom gradu na neki način upleten. Pratimo posebno novog šerifa koji pokušava na neki način pomiriti sve te razne zaraćene strane čije zapravo bitka traje već stoljećima i u svemu tome promatramo njegov način rješavanja i zločina, ali i raznih nekih svojih njegovih unutarnjih pitanja i nekakvih životnih odluka. Dakle, što se ovoga tiče, čini mi se da je jedan sjajan početak za autora koji bi dugo mogao donositi sjajne naslove. Evo ga, Andrija. Hvala ti Vedrane, evo i s moje strane pozdrav svima. U ovom kratkom rezimeu samo panoramski pregled što je biblioteka Bura objavila do sada, odnosno koji su naslovi objavljeni do sad. To je roman Svemena Popovića Mali i Levijatan, zbirka priča Aleksandre Filipović Samo da sve dobro prođe i još jedna zbirka priča Mladena Blaževića Atlas za slijepe putnike. Knjige zasad prolaze jako lijepo, jako dobro, o tome svjedoče i kritike koje su do sada stigle. Vedane, možeš, ako ti nije problem, staviti sljedeći slajd. Ja sam izvukao samo neke kratke citate koje vam sada neću čitati jer mislim da za to nema potrebe, ali evo, Sven Popović je dobio, dosad je izašlo nekoliko kritika na portalu Kritika HDP koji se dosta čita i dosta ga prate ljudi zainteresirani za književnost, je dobio jedan, mogu slobodno reći, pravi panegirik. Na Modernim vremenima su ga također jako nahvalili. Druge dvije knjige još nisu toliko odjeknule, ali poslani su recenzentski primjerci i u najavi imamo neke kritike, ali ono što je važno, mislim da su sve tri dosad objavljene knjige u biblioteci Bura primijećene, o njima se jako lijepo piše. I ono što smo planirali to za sad se pokazuje i da je ostvareno. Dakle, ljudi primjećuju da su se tu pojavili neki novi autori ili već poznati autori sa nekim novim knjigama, novim pristupima i da tu itekako postoji nešto što će zainteresirati čitateljsku publiku. A sada se možemo polako osvrnuti naslovima koji tek slijede. Prvo sam htio izdvojiti dva već poznata autora, dakle imamo novu slikovnicu Davida Williamsa, čak što više imamo novu slikovnicu koja je nastavak jedne prijašnje, što je za sada prvi put da se tako nešto dogodilo kod njegovih slikovnica. Poznat vam je ovaj mali čupavi vukodlak, to je Lunko iz knjige Mala čudovišta. Ovoga puta saznajemo da su Mala čudovišta usput i zakon. Sad pratimo Jetija, Čupka, koji se isto nikako ne uklapa u tu školu za čudovišta i na neki način mu zapravo nailazi na Lunka, ovaj mu pomaže shvatiti koja je njegova prava snaga. Oni organiziraju tulum na kojem sviraju pjesme Prljavog kazališta i u principu na kraju dokažu da su oni punokrvna čudovišta, iako možda malo pitomija od ostalih. Osim toga, Dave Pilkey sa svojim novim mitsko-kidovim klubom stripoljubaca, dakle već treći po redu. Ovo je recimo jedan naslov koji je nama izdavačima dosta poznat. Dakle, ovoga puta klub stripoljubaca pokušava naći svog izdavača i nikako im ne uspijeva, međutim naravno na kraju vidjet ćete na koje sve moguće načine Mitsko Kid i njegovih koliko, više se ne sjećam, 70-ak ili koliko, ne, 22 žabe nađu napokon izdavača za svoje stripove. Ana? U tonu sa svime time izlazi nam i drugi nastavak slikovnica Lorene Pahalunge i Anne Lang. Ovoga puta, za razliku od prošloga kada smo imali Dino meditaciju, imamo nastavak Dino yoga, gdje se iznova djeci pokušava približiti svijet mindfulnessa, svijet joge i meditacije kroz neki jezik koji njima itekako razumljiv. Svi znamo koliko dječica jako, možda malo i previše vole dinosaure. I ovoga puta imamo istu preslatku Dino družinu koja nas uči kako izvesti određene yoga položaje i neke vrlo lake vježbe disanja. Naravno sve to pod budnim okom roditelja koji mu svemu tome pomaže. Ja se tome jako veselim, budući da su ilustracije Anne Lang prekrasne. Anne Lang, inače, ako ne možeš prebaciti sljedeći slajd, poznamo i po ovim kartonkama gdje imamo djevojčicu Lili i njenog prijatelja Zmaju,
koji kroz razne avanture nešto uče, odnosno većinu vremena Lili njega nešto uči, samo što u nova 2 nacrta koje nam stižu, za razliku od prethodnog puta kada je Zmajo učio kako slušati, kako dijeliti stvari s drugima, ovoga puta uči 2 od 4 zlatnih riječi, a to su kako reći oprosti i kako reći hvala. Tu imamo i jednu domaću slikovnicu. Radi se o čudnovatoj dami Tremi, sjajnog dvojca Lucije Stanojević, koja je inače violinistica, profesorica glazbenog, šta je još, radi predstave za bebe, dakle od 1 do 2-3 godine, sve u nekakvoj temi muzike, sve sa nekakvim najavama možda budućih poteškoća s kojima bi se klinici mogli suočiti, ali ih ona već u samom startu pokušava na neki način ublažiti. Tako je i sa ovom knjigom. Pratimo djevojčicu Liku koja sa nekih, ajmo reći, 9-10 godina, nije određeno, na svom prvom koncertu violinskom susreće tu čudnu damu Tremu koja onda svojim strijelicama gađa u ruke, u noge, dakle ova sva se trese od straha, uspijeva na neki način potpuno zatomiti Tremu i shvaća da joj je zapravo bila potrebna, da je Trema to što daje taj poseban začin svakom nastupu. Pred kraj slikovnice vidjet ćete da se njih 2 zapravo dogovore. U redu, Tremo, budi prisutna, međutim ne nužno tako velika. I na kraju, do kraja života, našu djevojčicu Liku u stopu prati sada mala, ali još uvijek vrlo čudnovata dama Trema koja joj diže nastupe na potpuno novu razinu. Još uvijek ja. Dakle, opet smo na Davidu Williamsu, ali sada smo na crno-bijelim, malo duljim naslovima. Do sad smo bili u prošlosti, to nekoliko puta. Dakle, bili smo i u bliskoj budućnosti sa Zvijeri iz Buckinghamske palače. U Konovom imenu banane smo, ako se dobro sjećam, osujetili planove nacista. Mega Monstrum je isto luda priča sama za sebe. Ovoga puta se vraćamo u 1960. i imamo prvi SF naslov Davida Williamsa. Pratimo djevojčicu koja živi na jednoj američkoj farmi, koja sanja o tome da se uključi u svemirsku utrku i jedne noći naizgled neka zvijezda padalica padne u polje iza njezine kuće. Naravno, ispostavlja se da to nije nikakva zvijezda padalica, nego letići tanjur i iz njega izlazi njezin novi prijatelj ili možda neprijatelj. Poznavajući Davida Williamsa, naravno da je novi prijatelj i naravno da će oni morati savladati svakakve nekakve izazove uz hrpu šala pošalica, bilo kao vizualnih nekakvih gegova ili kao igara riječi. U svakom slučaju svi znamo što je David Williams, ovo je njegov najnoviji naslov, crno-bijeli ponavljam, i zapravo jedna potpuno nova SF pustolovina za mlade. Evo, za mlade imamo još nove naslove, neki će tek stići, neki su stigli, znači u najavi, znači svaki čas trebalo bi doći 2 knjige, Istina ili mit. Riječ je o novoj seriji koju smo pokrenuli znači ove godine, a u planu nam je svake godine objaviti po 2 naslova. Prva 2 naslova bave se istinama i mitovima o životinjama i o ljudskom tijelu. Primjerice, evo, je li istina ili mit da noj ima veće oko od mozga? Čim se ovako stavlja u dilemu, onda odmah se zna odgovor, znači noj doista ima veće oko nego što je moj mozak. Postoji pametnije životinje i jedinke, znači pa recimo nama ljudima uši nikad ne prestanu rasti. Je li to istina ili mit? Da, to je istina, ali postoje neki mitovi poput onih da mačke predu kad su sretne. Nije samo da mačke predu kad su sretne, one predu i u nekim drugim situacijama. Sve takve zanimljivosti koje su djeci u nekom uzrastu od 10 godina jako zanimljivi, moći će se pročitati u ovim 2 knjigama koje nisu prevelike, znači to je nekakvih 100 stranica su knjige velike, ali su M zgodno ilustrirane, M su stvarno ovako privlačne jer ti tekstovi nisu preveliki i odmah ih onda zbog toga i djeca rado im ovoga prilaze. Treća knjiga je malo kompliciranija, je malo zamršenija jer takav je i naslov, Čudesno zamršeni mozgovi. Knjiga koja zapravo govori o tome kako svi imamo mozak, ne samo noj, pa svima je različit taj mozak i te razlike u mozgovima trebamo znati i razumjeti i cijeniti.
a upravo kao posljedica toga što imamo različite mozgove i različite sposobnosti u tim mozgovima, dolazimo do zaključka da smo zapravo svi jedinstveni i da neke stvari koje nekim ljudima mogu biti jednostavne, drugima su komplicirane. U ovoj knjizi koja je, kažem, vrlo inkluzivna i obuhvaća i osobe koje imaju određene poteškoće s kojima se moraju nositi kroz život, poput poremećaja pažnje, poput disleksije, disgrafije, diskalkulije, pa čak i ovih ozbiljnih, znači cerebralnih paraliza i tako dalje. Govori ova knjiga koja vjerujem da će privući prvenstveno i roditelje koji će onda svoje djeci koje eventualno imaju neki od tih, nazovemo, poremećaja približiti tu tematiku i objasniti im zapravo da bez obzira na to što imaju određeni poremećaj, da itekako mogu biti talentirani, kao što je i u knjizi se i navode primjeri nekih talentiranih osoba koje su se realizirale i postale uspješne u svijetu glazbe, show biznisa i tako dalje. Znači jedna knjiga koja pristupa ozbiljnoj temi, ali na jedan vrlo jednostavan i primjeren način. Može dalje. Hvala. Opet ja. Ova knjiga se ne bavi ljudima, ova se knjiga bavi životinjama. Znači ovo je drugi naslov iz serije Gdje je što na zemlji. Prošle godine smo imali jedan više geografski atlas, ove godine imamo atlas životinja. Fantastično ilustrirana knjiga koja pokriva upravo sve značajnije životinjske jedinke na svijetu i objašnjava u kojim arealima oni žive. Prvenstveno bih naglasio za ovu knjigu da djeca zapravo paralelno uče i geografiju i biologiju kroz ovu knjigu, jer bez poznavanja osnove karata teško će baš i shvatiti koja su to staništa na kojem žive određene životinje. Znači knjiga je otprilike velika 160 stranica, jednakog formata kao što je bila i ona Gdje je što na zemlji. Volio bi i u knjižarama zapravo vidjeti pozicionirane jedno do drugih jer su komplementarne, znači stvarno oni kupci koji su kupili prvu knjigu vjerujem da će prepoznati kvalitetu i ove druge. Sad da djeci ne bi bilo dosadno, pogotovo sad kad škola završi za 4 tjedna, imamo prapovijesne i čudovišne razbijače dosade. Dvije odlične vježbenice, da tako kažem. Nešto slično što smo imali ranije sa onim mozgalicama, ako se sjećate. Znači, setovi zadataka raznih poput labirinata, rebusa, premetaljki, povezivanja, docrtavanja, traženja sitnih detalja, dakle na velikim slikama i tako dalje. Obje knjige, znači razlikuju se samo u tome što su glavni junaci jedne knjige nekakvi dinosauri, a drugi su mala čudovišta, ali koncept je isti. Znači obje knjige podijeljene su u 3 nivoa, znači tako da je najjednostavniji nivo čak primjeren i djeci recimo nekakvog kasnijeg vrtićkog doba, znači neka predškola, dok ovi drugi i treći nivo ipak već traže i malo poznavanja određenih osnova matematike i tako dalje, tako da će biti za ove recimo niže razrede osnovne škole. U malo drugačijem tonu, da se vratimo na romane za djecu i mlade, dolazi nam i drugi naslov trilogije o Pina Jones. Ovoga puta imamo Pina Jones i 12 portala. Vjerujem da su svi upoznati sa prethodnim romanom Pina Jones ilustrirani grad, kao i sa autorom Robom Biddulphom, koji je inače prvenstveno ilustrator, ali je prije serijala o Pina Jones napravio mnoštvo slikovnica. Ovo je prvi baš književni serijal i po mojem mišljenju možda jedno od najdomišljatijih i najotkačenijih romana na koje sam ikada naišla, jer osim što je naravno knjižno djelo, fikcija, on je i na neki način djelomično i priručnik gdje Rob pokušava djecu naučiti nešto i o povijesti umjetnosti, o raznim poznatim djelima, umjetnicima i slično, tako da na kraju svake knjige je moguće pronaći jedan kao mali leksikon sa svim poznatim djelima,
koji su spomenuti u tekstu, kao i poznatim ličnostima iz povijesti umjetnosti koje su bilo da se nalaze u knjizi, bilo da su inspirirale neke likove iz knjige. Tako da nešto vrlo, vrlo interesantno. Ovoga puta opet pratimo Peanut, njezinu sestru Lilliput i prijatelja Rockwella koji se vraćaju u Kromu i bore se protiv podlog gospodina Whitea koji svijet, a tako i Kromu, žele lišiti boje i kreativnosti i sve napraviti jako monotonim i crno-bijelim i ujedno su i dalje u potrazi za Peanutinim tatom. Tako da što se desi, to ćete morati sami otkriti, ali eto moja topla preporuka jer se radi o zaista kreativnom romanu koji je kompletno ilustriran. I ono što je interesantno, i dalje smo na crno-bijelim ilustracijama, ali sa primjesom narančaste, kao što je Peanutina kosa koja prodire kroz cijeli tekst i isprepliču se kao i kod Davida Williamsa ilustracije i tekst, tako da eto, zaista interesantno i ritam jednostavno ne prestaje biti napet cijelo vrijeme. A osim toga dolazi mi nešto malo novo, a to je strip Elektra. Inače talijanskog dvojca, autora Briana Freschija i ilustratorice Elene Triolo. Oni su inače u Italiji vrlo, vrlo popularan dvojac koji je napravio prvenstveno ovaj strip, a onda i mnoge druge, koji su danas jedni od najčitanijih i najprodavanijih u Italiji. Ono što je meni intrigantno kod ovog stripa, što su ilustracije jako, jako lijepe, jako diznijevske, je sama tema. Naime, problematizira nešto što mislim da se dešava mnoštvo djeci u današnje doba, ali možda nije najpopularnija tema o kojoj se priča u književnosti, a to je da situacije u kojima se dijete sa svojim nekim snovima mora suprotstaviti svojim roditeljima koji imaju možda malo drugačiju viziju. Tako je Letra koja se seli sa svojom majkom i bratom u novi grad jer su njeni majka i otac odlučili živjeti odvojeno, se mora prilagoditi na neku novu okolinu, na novu školu, pronaći prijatelje i budući da je kreativna i da je malo tako otkvačenija duhom, naravno postaje predmetom zadetkivanja u školi i teško se prilagođava. Pritom je njen otac koji je umjetnik usmjerava u jednom smjeru, da pokuša sa raznim instrumentima, da pokuša ići na razne vanškolske aktivnosti po pitanju glazbe, dok je majka koja je više malo orijentirana na sport, no prirodoslovno usmjerava u tom smjeru. Međutim, Letra se ni u čemu od toga ne pronalazi, dok jednog trena ne dođe na sat baleta i shvati da je balet zapravo njezina strast, ali da se njeni roditelji s time neće slagati i mora se naučiti kako se izboriti za svoje snove, čak i kad se oni ne poklapaju s nekim njihovim ciljevima. Tako da eto, nešto interesantno, malo drugačije i nekakav novi pravac u kojem ćemo pokušati malo više izaći sa što više stripova za djecu i mlade, a ne samo čopazom kojeg smo imali do sada. Sada imamo nešto pak potpuno drugačije od Letre. Imamo novu knjigu Marijane Križanović. Marijana Križanović je već dosta poznata autorica za djecu. Ovo je, čini mi se, njezina 15. knjiga, a naši ju čitatelji dobro znaju po slikovnici Moj tata koja je dobila nagradu Ovca u kutiji prošle godine za najbolju slikovnicu. Ovu knjigu ili slikovnicu ilustrirala je Lidija Kraljević, ona prvi put ilustrira neko naše djelo i želim odmah na početku reći da su ilustracije jako privlačne, jako su bogate detaljima, mogu ih djeca proučavati minutama, možda čak i satima, i životinski likovi koji se pojavljuju uz lisicu Agatu su jako simpatični, jako zgodni i vjerujem da će se svako dijete, a vjerojatno i roditelji, u njih zaljubiti. Ovo je u stvari jedna jednostavna priča koja djecu uči o tome koliko je važno govoriti istinu, također ih uči, objašnjava im što je to meteoropatija kao jedan danas dosta popularan pojam i uči ih razliku između različitih dana u tjednu, što se događa kojim danom. Ova se knjiga čita relativno jednostavno, savršeno je prikladna za male čitače i vesela je, razigrana je, ima pouku i vjerujem da će se svidjeti svakome tko je uzme u ruku. A sad opet nešto drugačije, ali bliže Aninoj Letri. Dakle, imamo novi roman Snježane Babić-Višnjić. Sjetit ćemo se, neki od nas će se sjetiti Malog krapinskog pračovjeka Babua. To je knjiga koja je također nagrađena, ona je dobila nagradu Mato Lovrak sada već davne 2013. za najbolji roman za djecu i mlade. Babuova zakletva je u stvari novi nastavak
pustolovina malokrapinskog pračovjeka Babua, ali evo tu sam podvukao ono što se treba zaista napomenuti svima. Knjiga se može čitati apsolutno neovisno o prvom dijelu, dakle ne morate znati ništa o njoj da biste mogli pratiti radnju i uživati u knjizi. Mali krapinski pračovjek Babu je bio jako poetski roman, nabijen tom nekom posebnom atmosferom. Snježana Babić-Višnjić je i dalje u tom istom tonu, s tim da ovdje ono što se meni sviđa, ovdje je možda malo veći naglasak stavljen na fabulu koja je jako uzbudljiva, jako je dinamična, ali i dalje imamo tu jednu lijepu, snovitu poetsku atmosferu. Reći ću samo jednu rečenicu o radnji. Dakle, pao je snijeg, životinje su se sakrile i naravno tom plemenu, dio kojega i Babu je jako teško doći do hrane, a Babu već polako odrasta i polako ga se percipira i kao vođu lovaca, međutim on je drugačiji od ostatka plemena, on ne voli ubijati životinje, on bi najrađe da se njega pita bio vegetarijanac, iako naravno još ne postoji taj izraz. I ova knjiga nam isto kao i Elektra pokazuje kako možemo sami pronaći svoj put, iako nam okolina možda nas usmjerava u nešto drugo. Dolazi nam i novi nastavak hita Skandara, dakle 3. u nizu. Ono što mi je drago reći je da su Englezi javili da će biti sveukupno 5 nastavaka, dakle imamo još što za čitati. Ovoga puta tu imamo Skandara i Kušnje kaosa. Sad smo na 3. godini, Skandar mora proći razne ispite, konkretno te Kušnje kaosa koje, kao što i sam naslov kaže, su prilično ovako jedan zariban aspekt njihove edukacije na otoku, gdje, podsjećam, uče jahati jednoroge i boriti se na njima. Ovo je do sad najveći nastavak, čak bih rekao najodrasliji za sada. Zahuktava se sad serijal, dakle dolazimo do nekakvih novih misterija. Za vas koji niste možda čitali prethodni nastavak, podsjetit ću da Skandarova sestra, koja naizgled nije dobila ulaz na otok, na neki način ipak sa svojim neobičnim jednorogom uspijeva stupiti na otok. U ovom nastavku se zapravo cijela priča dodatno zapetlja i pokušavamo otkriti je li Skandarova sestra, do koje je Skandaru jako stalo, da li ona zapravo tako dobra kao što se čini, ima li nešto iza njezinog tog misterioznog pojavljivanja na otoku. Ono što mi je drago također spomenuti je da se priča o ekranizaciji također nastavlja, dakle podsjećam da je studio Sony, da su kupili prava na ekranizaciju prije nego što je uopće prvi nastavak objavljen, međutim s obzirom na svjetski uspjeh ovog serijala, stvari idu u pravom smjeru da se uskoro i obistini ta ekranizacija. Dakle, imamo svašta čemu se možemo veseliti na račun Skandara i njegovih prijatelja i jednoroga. A sad se možemo malo i okrenuti odraslima. Prije svega tu bih spomenuo naše već poznate krimi zvijezde koje možda ne treba ni dodatno predstavljati. Tu imamo najnoviji slučaj inspektora Wallandera, dakle Henninga Mankela. Imamo ovo Naše tajne su meni sjajan roman, dakle od Lucinda Berry. Imali smo njezino, ja mislim da je zvalo Savršeno dijete, i prošle godine smo imali također jedan njezin roman. Ona je inače psiholog, klinički psiholog, koja velik dio svojih priča i knjiga temelji upravo na svojim iskustvima iz prakse, pa tako i ovdje situacija u ovoj knjizi Naše tajne. Dakle, radi se o psihološkom trileru koji ima nekakvo uporište u stvarnosti, zbog čega je tim napetiji i tim možda strašniji na trenutke. Također, već svima poznata Angela Marsons, dakle, ako se ne varam, 10. slučaj inspektorice Kim Stone. U ovom slučaju se suočava sa počiniteljem koji rekreira najgore događaje iz njezinog života. Dakle, radi se o nekome koji je dovoljno blizu njoj da zna kako su joj umrli roditelji, da zna koje je najveće traume do sada u životu proživjela i na taj način ih koristi protiv nje. Dakle, svi koji su se već naviknuli na sjajne mozaikove krimiće znaju da nastavljamo sa svim tim našim krimi zvijezdama. Osim već poznatih autora, tu su i jedna potpuno nova autorica za mozaik. Dakle, ova Zatraži Andreju je jedan nadnaravni krimić sa naglaskom na ovaj krimić dio. Dakle, pratimo 3 žrtve serijskog ubojice koje shvate da su zapravo nakon njihove smrti su još uvijek prikovane za
zemlju. I spletom različitih okolnosti njih 3 se nađu i shvate da taj ubojica zapravo ima novu metu i učinit će sve što mogu da prvo spriječe tog ubojicu, ali i da osvete vlastito ubojstvo. Ono zbog čega mi je posebno interesantna ova autorica bila, to je zato što je u 3 navrata skinula Stephena Kinga sa vrha Amazonovih ljestvica bestsellera, bilo u ovoj generalnoj ljestvici bestsellera, bilo konkretnije u žanru horora. Međutim, naglasit ću odmah da se razumije da ovdje tu je daleko veći naglasak na krimi dijelu knjige nego taj jedan horor element. Također, nekima je možda poznata od prošle godine, imamo Julie Clark koja piše spore, odmjerene, napete trilere zapravo koji se fokusiraju oko samih likova. Dakle, pred nama je roman Sve moje laži, gdje ćemo pratiti jednu kraljevicu identiteta koja na izgled bez problema uzima tuđe identitete, putuje Amerikom, radi što je volja, međutim, naravno, njezinoj sreći dođe kraj i ona se nađe oči u oči, zaplet koji onda vodi do eksplozivnog završetka. Na ovo sam jako ponosan. Dakle, radi se o njemačkom hit autoru, stvarno pokorio je nebrojeno puta njemačke ljestvice najprodavanijih naslova uopće, a onda specifično i krimiće. Nekima u hrvatskoj publici je možda već i poznat, međutim sad sam posebno ponosan da je napokon i u Mozaik došao Sebastian Fitzek. Pred nama je roman psihološki thriller koji je možda čak za ljubitelje Chrisa Cartera bi bio nešto poznato. Dakle, radi se o thrilleru koji ima momente brutalnosti. Dakle, Fitzek se ne boji prikazati koliko su zapravo njegovi zločinci brutalni. Međutim, to nikad ne odlazi u nešto nakaradno. Dakle, ima svojeg nekakvog smisla. U ovom romanu pratimo oca čije je dijete oteto, a počinitelj je završio u ludnici za kriminalce. Taj otac se infiltrira u ludnicu i tamo, osim što pokušava osvetiti nestanak svog djeteta, usput i on se zapliće u taj labirint ludnice. Dakle, nešto na tragu Otoka Šater, ako se sjećate filma ili knjige, zapravo još i prije, možda malo i podsjeća na Let iznad kukavičjeg gnijezda. Dakle, vrlo brzo se počinjemo igrati sa tim psihološkim elementima. Sjajan autor, sjajan naslov i nadam se da će za ljeto polučiti uspjeh u kakav vjerujem da hoće. I meni možda najdraži ili jedan od 2 najdraža naslova u sljedećem periodu, dakle Les, radi se o romanu koji je dobio Pulitzera, ali prije svega radi se o jednoj sjajnoj komediji gdje pratimo simpatičnog, ali vrlo lošeg spisatelja koji je imao jedan hit roman. On na pragu 50. godine dobiva pozivnicu na vjenčanje njegovog bivšeg partnera i odluči pod svaku cijenu izbjeći to vjenčanje i zato prihvaća sve moguće pozive za gostovanja, za nekakve spisateljske kolonije, čak i nekakve duhovne, kako to kažu, duhovni retreat diljem svijeta, samo zato da ne bude na tom vjenčanju. Na svakom u svakoj etapi, na različitim mjestima na svijetu, on saznaje nešto novo o sebi, iako mu se to možda isprva tako ne čini, i na kraju se pomiri sa činjenicom kao prvo da njegov bivši partner ima novog frajera, kao drugo da stvarno će morati navršiti tih 50 godina i kao treće da možda se treba zagrijati stolica prije nego što se napravi novi hit roman. Ono što mi je posebno drago istaknuti je da nam je naslovnicu dizajnirao i ilustrirao Vibor Juhas, pulski jedan ilustrator, čiji rad dugo pratimo i sada je napokon ušao i u naše redove. A ako vam je ovo vizualno slično prošlom naslovu, opet naslovnica Vibora Juhasa i ovo je taj drugi moj možda najdraži naslov u sljedećem periodu. Radi se o zlikovcu početniku, poznatog SF autora. Međutim, ispred nas je roman koji, mislim, u suštini je SF, ali zapravo se radi o jednoj bondovskoj komediji ili nešto na tragu onih filmova o Austinu Powersu. Pratimo profesora na zamjeni čiji ujak, za kojeg je ovaj potpuno zaboravio da postoji, nakon smrti mu u nasljeđe ostavlja svoje super zločinačko carstvo, što se isprva čini kao rješenje svih njegovih problema, međutim, osim te kompanije zločinačke, on naslijedi i neprijatelje, naslijedi i ujak ove hiperinteligentne mačke koje znaju koristiti računala, također tu su i hiperinteligentni dupini koji imaju problem sa mačkama, pa osnuju svoj sindikat
jer žele istisnuti mačke iz uprave te firme i zapravo staviti dupine na vrh gdje i pripadaju. Dakle, po ovome što vam pričam, možda se čini kao nekakav neobičan grozničav san, ali sve ima smisla u ovom romanu. On je kratak, sladak i sjajna komedija za ljeto. Također, kao što ovdje i piše, sprema se ekranizacija u kojoj će sudjelovati Ryan Reynolds, poznati glumac i producent, tako da se i tome imamo za veseliti. Andrija? Da, ovo nije kratko, ali je podjednako slatko, rekao bih. Nova knjiga našeg dobrog starog znanca Amora Towlesa, koji je nekako možda najpoznatiji po genijalnom plemenitom gospodinu u Moskvi, koji također postoji kao serija, ali objavili smo još 2 njegove knjige, Lincolnovu cestu i Pravilo uljudnosti. Ovo je zbirka priča koja se sastoji u stvari od 7 priča, 6 recimo pravih kratkih priča i jedne duže koja je gotovo roman. Ovih prvih 6 se zbivaju u New Yorku, a ova kraća koja je možda čak i roman se zbiva u Los Angelesu. To spominjem samo zato što ako netko možda ima zazor prema kratkim pričama, ne bi ga trebao imati, jer se čak i ove kratke priče Amorove, one su dosta duge i pružaju jednako čitateljskog užitka kao da zaista čitate roman. Dakle, moglo bi se čak reći da ovdje imamo 7 kratkih komprimiranih romana. Mislim da treba još reći da je ovaj zadnji koji se zbiva u Los Angelesu je u stvari nastavak Pravila uljudnosti, ali se isto tako može čitati bez obzira na to jeste li pročitali tu prethodno objavljenu knjigu ili niste. Glavni motiv u svakoj od ovih priča je, kao što kaže i ime, kao što kaže i naslov knjige, stol za dvoje. Dakle, u svakoj priči, barem u jednoj situaciji, imamo 2 ljudi koji sjede za stolom i o nečemu razgovaraju. I taj njihov razgovor će se nekad pokazati sudbinski, on će utjecati na to kako će se kasnije odviti njihovi životi, a nekad neće, nekad samo proizlazi logično iz tog tkiva radnje. Towles je kao i u ranijim njegovim knjigama duhovit, jako je promišljen, autor koji itekako vodi brigu o detaljima i koji lijepo manipulira sa čitateljevim emocijama. Također mislim da je ovo jako, jako dobra knjiga za ljeto i za plažu, koja vas odvede i na neka druga putovanja, a ne samo na ono do morske obale. Još nešto za ne baš tako lijepom tonu, ali možda za autorstvo definitivno. Svi smo u principu poznati sa velikim trendom da se u zadnje vrijeme preispisuju priče iz antičke mitologije, kako grčke, tako i rimske, i to najčešće iz ženske perspektive ili iz LGBTQ perspektive. Ovoga puta to je ženske. Jennifer Saint, mislim da je svima itekako poznata autorica. Do sada su na našem tržištu i našoj nakladi izišao njen roman Ariadna. Međutim, na engleskom je izišao još i roman Elektra, a i u pripremi je roman Hera. Svaki put ona znači stavlja u središte jedan ženski lik, bilo antičku junakinju ili božicu, i priča njezinu priču u cijelosti, ali uvijek da jedan malo drugačiji ton, posebice kada se tiče likova poput Atalante, koji do sada nisu baš imali nekakav svoj glas kroz povijest, više se spominju i to je to. Kao što neki poznavatelji grčke mitologije znaju, Atalanta je najpoznatija kao i jedina ženska argonautkinja, međutim njena priča pruža puno više. U ovom romanu mi pratimo njen put od malena, kada ona kao još malo djetešce biva ostavljena na planini da umre, jer je njezin otac, znači kralj, htio isključivo muškog nasljednika. Nakon toga ju u svoje okrilje uzima medvjedica koja ju odgaja skupa sa malim medvjedićima, a potom božica Artemida, te ona odrasta u šumi pod zaštitom Artemide, ali to naravno ima jednu svoju cijenu, a to je da se nikada ne smije udati i da bi kao njezine nimfe zauvijek trebala ostati djevica. Međutim, Artemida ju šalje na putovanje s argonautima kako bi proslavila njezino ime i tu kreće cijela Atalantina priča. U svakom slučaju, ovo je prekrasno pisan, pomalo arhaičan roman koji vjerujem da će se svijetiti čitateljima koji su uživali u Ariadni, možda poznaju sam mit jer će im svako ova Saintina verzija dati nešto novo, kao i onima koji nikada nisu čitali Saint, možda ne znaju ništa o Atalanti jer se radi o vrlo snažnom ženskom liku koji
jednostavno njena snaga izvire iz svake stranice i vjerujem da će svi u tome uživati. Ono što bi još naglasila su i te prekrasne naslovnice koje nam je radio Marko Jovanovac, gdje smo čak same pohvale dobili od autorice koji ih šera po društvenim mrežama i koja je oduševljena s njima. Inače, strane naslovnice radi Michela Arcaino, koja je inače poznata ilustratorica, ali Marko je očigledno uspio parirati sa svojom i na vanjskom tržištu. A osim toga stiže nam i dugo očekivani nastavak Anatomije, priča o ljubavi, inače Dana Schwartz, Besmrtnost. I moram priznati da je dosta teško ikako prezentirati ovaj roman bez da zađem donekle u radnju Anatomije, jer se jako veže jedno na drugo. Tako da je definitivno potrebno pročitati Anatomiju prije Besmrtnosti. Radi se dalje o gotičkom romanu, no ovoga puta on ima i nekakve malo društveno-političke aspekte, zato što Hazel Sinnett, inače koju poznajemo iz Anatomije, koja je inače bila pripadnica školskog društva visokog, ovoga puta je malo tako, neću reći izopćena, ali malo izdvojena iz društva jer je odlučila slijediti svoj san da postane liječnicom, odnosno kirurginjom. I ona sada živi u svojem dvorcu gdje liječi svoje pacijente, međutim kada je jedan slučaj malo odvede u nepriliku, iznenada se nađe iza rešetaka i biva osuđena na smrt. U svemu tome, kad se sve čini da je otišlo apsolutno nizbrdo i da nema spasa, ona iznenada biva puštena iz zatvora i odvedena u London kako bi liječila princezu Charlotte, inače unuku kralja Đure III, koju mori jedna veoma neobična bolest i liječilo je more liječnika i nikome nije jasno o čemu se radi. U tom svemu Hazel biva uvučena u razne društvene i političke intrige na dvoru, iz kojih se pokušava nekako isplasti i gdje nas odvodi na jednu veliku avanturu. U svakom slučaju moja topla preporuka, roman je jednako tako prekrasan kao i Anatomija, možda malo i više, kažem, taj gotički element je malo možda manje stavljen u prvi plan koliko je bio u prvom dijelu, ali vjerujem da će se i dalje svidjeti čitateljima. Evo nam i pravih ljetnih poslastica, dakle došli smo na naš ljubavni dio nakladničkog plana. Ovdje imamo već dobro poznate i autorice i serijale, tako je tu novi nastavak Očajnih Vojvotkinja, 3 tjedna za ljubav, gdje pratimo Vojvodinog sina koji eto spletom okolnosti nasljeđuje očevu, dakle sve očevo, međutim ipak treba sam pronaći novu suprugu, ima problema s tim, nikad uopće se zapravo nije interesirao za nekakvu dugoročnu vezu i tu mu u svemu tome pomaže jedna egzotična Lady Indija koja eto, ulaže sve napore da mu nađe idealnu suprugu, međutim naravno na kraju otkrije da je ona ta koja je njegova idealna supruga. Slično, ali malo različito, radi i Anna Harrington. Za vas koji ste možda čak i čitali njezine prethodne naslove, primijetili ste možda da u većini slučajeva tu je nekakav špijun koji se zaljubio u nekakvu ili ženu vojnika ili možda evo neku pripadnicu londonskog visokog društva. Razlog tome je zato što, evo ja sam nedavno saznao, Anna Harrington zapravo izučava, odnosno proučava povijest ratovanja i vojske. Upravo zato i ovdje u našem 3. dijelu Tajnog života hodajućih nevolja pratimo špijuna čiji je jedina zanimacija, jedini interes je stati na kraj jednom zlom londonskom kriminalcu. S druge strane pratimo i mladu djevojku iz londonskog visokog društva koja bi najrađe otpilila cijelo to visoko društvo, probala je jednom pristupiti mu kao debitantica, ništa joj se to nije svidjelo i sada ona zapravo traži svoj neki novi put. Naravno njih dvoje otkriju da za nju je novi put upravo taj špijun, a on shvati da zapravo postoji važnijih stvari od njegove službe kruni. Ovdje i veliki hit i velika završnica serijala Obitelji Roxby. Podsjećam, to je obitelj koja je prisutna i u serijalu o Bridgertonima, međutim ovdje se radnja događa malo prije glavnog serijala. Ono što moramo odmah naglasiti, o čemu će biti puno više priče uskoro, je da smo namjestili tako da nam ovaj naslov nam je izašao i izlazi sa dolaskom Julie Quinn. Dakle, to je sada hit koji najviše guramo, u kojeg najviše vjerujemo i idealan naslov za vruće ljetne dane, za sve vas koji ste do sad čitali Roxby, koji jedva čekate da dođe drugi dio sezone Bridgertona. Eto jedna
poslastica. Međutim, kao što sam najavio, uskoro malo više o tome. I još jedan naslov, ovi su meni posebno dragi zato što ne možemo jednostavno predvidjeti na koje sve načine će razni vojvode doći u nevolje. Ovaj vojvoda, za razliku od prošlih koji su bili nepokolebljivi, pa u nevoljama, pa im je nekao padao u naručje, ovaj put naš je vojvoda neodlučan. Radi se o 4. od 5 nastavaka ovog serijala Alexa i Aston, gdje pratimo vojnika, eto malo prije smo spominjali špijune, sada je vojnik, i neuspješnu debitanticu, dakle vrlo slično onom prethodnom naslovu, ali potpuno novi pristup. Oni zajedno, koliko god se suludo čini, spašavaju ranjenu mačku i sve to započinje, sa time započinje niz neočekivanih događaja koje će na kraju uroditi, a mislim čime ako ne brakom našeg neodlučnog vojvode. Ono što bih naglasio da ovaj serijal Alex i Aston je usput naš serijal godine, dakle svaki kvartal vas očekuje novi naslov i eto ga, sada smo na 4. i godinu ćemo zaključiti sa spektakularnim 5. nastavkom, a onda ćemo tek vidjeti šta čeka tog vojvodu. Evo ga, tu smo. Dakle, u biblioteci Bura će u kolovozu izaći još jedan naslov. Riječ je o romanu opet našeg dobro poznatog Tomislava Šovagovića, autora koji je do sada u Mozaiku već objavio 3 knjige. Ovo je jedan pomalo neobičan roman koji je cijeli napisan u jednoj rečenici. To nije tako velika novost u svjetskoj književnosti, nije čak ni u Hrvatskoj, ali je ipak pomalo neobično. A kako se čitatelj ne bi zamorio, ta jedna duga rečenica je razlomljena haiku pjesmama koje, kada se u tekstu pojavi haiku pjesma, možemo to shvatiti kao svojevrsno novo poglavlje. Tomislav Šovagović tu pokazuje se kao pisac u zaista jako dobroj formi. To je jedan umjetnički zahtjevan i vrlo profiliran tekst, ali se lako čita, pitak je vrlo uzbudljiv, gdje mi pratimo kako slikar Platon, zato se zove Platonovo platno, pokušava naslikati tu svoju dragu, prebacio si prerano, hvala lijepa, pokušava naslikati tu svoju dragu, ali jednostavno ona mu izmiče. Dakle, kao što rekoh, ljubavni roman, silno uzbudljiv, silno dinamičan i već nakon 4-5 stranica shvatite da vaše misli krenu teći u ritmu Šovagovićevih rečenica i to je zaista lijep kompliment. Evo, možemo dalje, Marko, molim te. Tu imamo još jednu novu knjigu, dakle Miro Gavran je objavio i u svibnju su objavljeni njegovi kazališni monolozi, odnosno tu je izbor iz 80 monologa iz njegovih različitih drama. Naslovnicu je radio Marko Jovanovac, kojeg smo već spominjali u ovoj prezentaciji, i ona je namjerno napravljena tako da se naslanja na odabrane drame Mire Gavrana, tako da bude odmah jasno da su te dvije knjige dio istog svijeta, dio istog svemira, ali opet da među njima postoji i na prvi pogled vidljiva razlika. Dakle, ovo su monolozi koje je Gavran odabrao iz svojih drama koje su nastale u proteklih 40 godina. Knjiga će biti posebno interesantna studentima glume, ljubiteljima kazališta, kandidatima koji se možda pripremaju za prijemni na Akademiji dramske umjetnosti, ali i amaterskim kazališnim družinama ili srednjoškolskim družinama koje se pripremaju za nastup na Lidranu. Međutim, ja mislim da ona može biti interesantna i generalno čitateljima Mire Gavrana ili generalno ljudima koji vole lijepu književnost, zato što se ti monolozi doista mogu čitati kao svojevrsne kratke priče. Oni su pomno odabirani tako da vi u jednom tom kratkom tekstu dobijete sukus čitave drame, tako da evo, mislim da je ovo jedna dobra, lijepa i uzbudljiva knjiga. Sad bi se trebao nadovezati na ove naslove koje smo čuli netom prije, znači o vojvodi koji spašava mačke ili o monolozima Mire Gavrana. Teško je zapravo, ali to je čisto jedan odmak od onog što sam predstavio ranije. Znači, evo, ovo je jedina knjiga za odrasle koju sam ja ispada tako uredio, ali zapravo nije tako jer puno ih uređujem još pa će na red doći u nekom drugom predstavljanju kvartala. Dakle, knjiga Veliki umovi o malim stvarima naslov je jednog profesora političkih znanosti iz Engleske, iz Coventrya,
Matthewa Qvortrupa, čovjeka koji se inače proslavio jednom biografijom Angele Merkel. Dakle, pratio je njezin politički razvoj i onda kad je karijera završila, onda je opisao. Ovdje je zapravo sažeo 84 naoko male teme, znači malih stvari, poput, ne znam, pčela, pijanstva, nogometa, pušenja, kiša, štucanja, šmrcanja i tako dalje. I zgodno ih nekako poslagao o tome što su filozofi iz raznih dijelova svijeta, iz raznih vremenskih razdoblja, od, ne znam, Lao Tsea pa do, eto, ne znam, Wittgensteina i ovih svih mislioca u 20. stoljeću izrekli o tim naoko malim temama. Pa znači, ako vas zanima što je Wittgenstein govorio o bojleru, što je Toma Akvinski govorio o golotinji, što je Aristotel imao za reći o hladnim nogama, što je Martin Luther govorio o izmetu da bi mu onda Aristotel vratio temom o mokrenju, što je Blaise Pascal govorio o kihanju, što je Sokrat govorio o kuhanju. Svakako nabavite ovu jako zgodnu knjigu. Možda će vam inspiraciju o tome što su oni zapravo mislili dati i ove popratne ilustracije, kao što je i na naslovnici koju je fantastično napravila naša kolegica Marija Morić, gdje je ukomponirala naslov ove knjige sa crno-bijelom ilustracijom filozofa koji pokraj sebe ima peglu i sendvič. Upravo takvim stilom pisanja odiše ova knjiga, znači popularno, to nije ona filozofija od koje nam je uvijek mrak na oči padao još od srednje škole, nego jedna popularno pisana, duhovito pripremljena knjiga za širi puk. I za ljetno čitanje, ako ne želite čitati o Vojvodi koji je spasio mačke. Sad u možda sličnom tonu, ali ne toliko, možda bi ovo više nazvala kao ne toliko poznati umovi o velikim i malim stvarima. Prekrasne sitnice Cheryl Strayed, inače Cheryl je autorica romana Divljina, u kojem je i snimljen istoimeni film sa Reese Witherspoon u glavnoj ulozi. I po tom je romanu u principu možda bila najpoznatija, no ono što je manje poznato jest da je ona dugi niz godina pisala kolumnu pod nazivom Dear Sugar, u kojoj je pod pseudonimom Sugar i zaista jako dugo vremena nitko nije znao da je ona iza toga, odgovarala na razne upite čitatelja. Tako da je to nešto na tragu, što bi rekli, lastana za odrasle. I ova je knjiga u principu zbirka kolumni probranih koje je ona odabrala, u kojoj joj razni čitelji postavljaju svakakva pitanja vezana uz ljubav, posao, stres, bolesti, teške životne situacije na koje se ona trudi ponuditi najbolji mogući odgovor i jednako tako rasprostiti svoje iskustvo i svoju životnu priču na papir. Jako jednostavno štivo, jako interesantno i vjerujem da će svatko u njemu pronaći nešto za sebe. A u potpuno drugačijem tonu, knjiga Osvišten i visoko učinkoviti australske autorice Chelsea Pottinger je možda knjiga koja me najviše iznenadila ove godine jer sam imala dosta veliku predrasudu kada sam prvi put počela čitati rukopis, međutim naišla sam na nešto sasvim drugačije. Inače, Chelsea je, kao što sam tu i navela, australska autorica, corporate mindfulness coach, osnivačica tvrtke EQ Minds koja se trudi približiti mindfulness biznis svijetu i studira psihologiju na sveučilištu Adelaide, tako da je u principu ono što bismo rekli overachiever na lijevom hrvatskom. I u svemu tome ona je nakon poroda prije nekoliko godina zapala u tešku postporođajnu depresiju, nakon koje se odmah vratila na posao, pokušala sve živo napraviti i doživjela veliki burnout, završila na psihijatriji i tako dalje i u svemu tome odlučila promijeniti svoj životni stil i životne navike i svoje iskustvo podijeliti s drugima. Tako da je ova knjiga u principu jedan neobičan spoj naizgled dva vrlo oprečna svijeta biznesa koji nekako inzistira na tome da je naš posao i proizvod koji radimo puno bitniji od nas sami i mindfulnessa koji pak se okreće prema nama samima i našoj dobrobiti. I trudi se nekako odgovoriti na to pitanje kako kroz male promjene raditi na našoj mentalnoj dobrobiti, a da pritom i dalje funkcioniramo u suvremenom svijetu i pogotovo biznis svijetu i budemo i dalje jednako poslovno učinkoviti i uspješni.
Zatim, pregorijevanje, kako izaći iz začaranog kruga stresa. Inače, Emily Nagoski, mislim da je dosta ljudi poznata po prethodnoj knjizi Budi kakva jesi, koja se ticala ženske seksualnosti. Ovoga puta dotiče se teme pregorijevanja ili popularnije burnouta, ali jednako tako iz ženske perspektive. Odnosno, postavlja pitanje zašto žene drugačije, imaju drugačije iskustvo pregorijevanja i u čemu je stvar, da li u našem endokrinom sustavu, da li u tome kako mi percipiramo stres, kako skladištimo emocije i kako pristupamo u svemu tome i vlastitom tijelu, koliko je mržnje prema vlastitom tijelu u svim tim situacijama i kako se ne dopuštamo dozvoliti mentalni i tjelesni odmor. Tako da knjiga u kojoj u principu, iako je ta tema itekako popularna, o kojoj se dosta pisalo, imamo i knjigu Aljoše Bagula, na primjer u našoj nakladi, ovoga puta se ipak baš osvrće isključivo ženskoj publici i vjerujem da će biti ženskim čitateljima itekako jasna, interesantna za proučiti, zato što eto, tako nešto prije, ja na tako nešto nisam naišla. I kao što sam najavila u početku, u srpnju nam izlazi i drugo novo izdanje knjige Kena Trnkića, 7 tajni uspjeha, koji ovoga puta ne progovara toliko o sreći, već koliko o uspjehu, o tome kako ga postići, kako ga zadržati i kako na posljedku pronaći i sreću na toj poziciji uspjeha koje ne ide uvijek skupa sa srećom. A sada nešto što nismo dugo imali u mozaiku knjiga, radi se o tarotu. Vidjeli ste možda da sam u nekom trenu nestao, otišao sam po špil koji je zapravo ovaj proizvod na slajdu. Dakle, radi se o tarotu 78 karata koje su divno ilustrirane, dakle, sa raznoraznim krajolicima. Osim karata, ovdje se dobije i mala knjižica u kojoj zapravo pišu upute na koji način tumačiti koje karte, koje su nekakve osnove tarota, usmjerava vas u smjeru toga da sami zapravo usvojite te neke osnovne vještine tarota, ali onda da imate na čemu graditi. Dakle, prvenstveno vrijednost ovog proizvoda je taj, dakle, tarot. Dobivate špil tarot karata, ali druga vrijednost je to da su stvarno prekrasno ilustrirane, zato je i na samoj kutiji je istaknuta ta ilustratorica, i moram reći da sam prije nego što smo počeli s ovom prezentacijom, da sam odradio tarot, da vidim šta čeka mozaik, šta čeka suradnike mozaike, šta čeka čitatelje mozaika, i u sva 3 slučaja se radi o sjajnom ljetu, o ogromnim regresima i o zapravo jednom periodu mira, blagostanja i puno novaca. Tako da ako želite i vi ovakvu sudbinu, predlažem da obratite pažnju upravo na ove tarot karte. A sada nešto mrvicu drugačije, darovna jedna knjižica koja je meni posebno draga, koju smo slučajno pronašli u Bolonji, međutim možda je nekima poznata i sa Instagrama. Radi se o ilustracijama Liz Climo, koja je autorica brojnih ovako stripića od 2 panela, koji u prvom panelu imate nekakvu osnovu šale i onda u drugom panelu ono potpuno obrne vaše očekivanja i zapravo nasmije vas. Mi smo se odlučili objaviti zbirku njezinih stripića o prijateljstvu, pošto nam se čini kao neka najšira ovako tematika, i tu sam izdvojio meni osobno najdražu, dakle ovog medvjeda koji traži zeca da mu pomogne sa budilicom, da namjesti da alarm zvoni u proljeće. Sjajnih i ilustracija i fenomenalnog humora koji ima, u čijoj suštini srce, koje znaju čak i do suza dovesti. Pa evo, za vas, sve nas koji imamo prijatelje, nadam se da smo to stvarno svi, i za razne vaše prijatelje, ovaj naslov je kao naručen. Dobar dan i od mene. Evo, kao što ste čuli, kolega Vedran je gatao svima nama, pa među tim sretnicima ili nesretnicima sam definitivno bio i ja. Meni su karte pokazale puno posla ove godine i to se dokazalo upravo sa Juliom Quinn. Kao što znate, već su kolege djelomično najavili, znači autorica nam u Zagreb dolazi početkom lipnja, a s obzirom da u njezinoj knjizi Što se to zbiva u Londonu ima puno ljubavnih zapleta, ovdje imamo puno lokacija na kojima ćemo se družiti sa autoricom. Piše ovdje 3.6. imamo Bridgerton kviz koji se održava u
restoranu Centro uz podršku klubskog centra Galerija. Idući dan je druženje s autoricom u Hoću knjigu, 5.6. srijeda promocija knjiga u prekrasnom Maksimiru, u parku Maksimir u Vidikovcu i 6.6. kraj druženja ovog barem zagrebačkog dijela je u kavani Lav gdje se održava Bridgerton bal. Nakon toga mamurni krećemo za Dubrovnik gdje nas u petak očekuje još jedna promocija, ali za ljubitelje pisane riječi Julie Quinn, za one koji se nalaze na jugu zemlje. Ko ne može gore, možemo mi dolje kod njih. Tako da evo, stvarno sredinu godine smo, možemo reći, sjajno tempirali vezano i uz seriju koja se prikazuje na Netflixu. Ako niste, ne znam zašto niste, ali trebali ste već pogledati prve 4 epizode iz nove serije. A između serije Julie Quinn radi se i na Harry Potteru. Znači, nakon što sada evo slavimo skoro 2 godine od toga da je Harry Potter prvi nastavak Kamen mudraca došao u Hrvatsku, sada se osim starim i novim čitateljima okrećemo i onima najmlađima, zapravo koji još uopće nisu niti na jedan način zaronili u taj cijeli magičan svijet. Tako da početkom lipnja zajedno sa Juliom Quinn, tu će biti dosta čarolije, morat ćemo i Harrya tražiti za pomoć oko Julie Quinn, pa tako i oko Starting Harry Pottera, jer kreće nova podstranica na Mozaiku knjiga gdje ćemo za one najmlađe pripremati sadržaj kako bi se upoznali i sa likovima, radnjom i sa svime vezano uz Harry Potter. Ove godine dolazi u 2 etape, prva je početkom lipnja i druga je negdje oko početkom listopada kada će doći drugi dijelovi onoga što smo sve pripremili. Kolega Andrija je već malo detaljnije bio iznio što je Bura i što se sve tamo radi. Stvarno evo ja se sa svoje strane mogu složiti da je Bura kao biblioteka, ali i njezini autori i knjige vrlo dobro prihvaćeni, tako da smo već odradili intervjue i sa Svenom i sa Aleksandrom i naravno i sa Andrijom vezano za predstavljanje Bure čitateljima i naravno generalno populaciji u Hrvatskoj. Već su o tome pisali Jutarnji, Večernji, HRT je snimao reportažu o tome. Evo sad je nedavno kolega Andrija gostovao i u podcastu Između redaka koji organizira Hoću knjigu, tako da do kraja godine je ostalo i dalje još nešto malo prostora gdje još možemo ispromovirati Buru, ali sigurno nije kraj ovome. Promotivne aktivnosti na sajmovima, evo prije jednog dana je taman završio sajam knjige u Puli, Montelibrić koji je namijenjen dječjim čitateljima i Panonski festival koji se održava u Osijeku. Nama je stalno u cilju imati što više promotivnih aktivnosti i promocija na tim sajmovima, tako smo evo u ovom periodu u svega nekoliko 6-7 dana održali čak 13 promocija, što za djecu, što za odrasle. Mimo ove Julie Quinn, nekako je fokus najveći za ovaj kvartal stavljen na knjigu Les, dobitnika Pulitzerove nagrade, za kojeg se nadamo evo da će knjiga jako dobro proći i kod publike, što bi nam zapravo bila odlična podloga za poziv autora da dođe u Hrvatsku, s obzirom da živi na relaciji Amerika i Europa, a u Europi nam je jako blizu u Milanu. Promocije, stvarno evo, mislim da smo vodeći što se tiče broja održanih promocija. Svaki kvartal ih je, možemo slobodno reći, sve više i više. Možda će malo ovaj ljetni period sad biti blaži, ali siguran sam da to je sve samo znak za dobru jesensku sezonu uoči Interlibera. TV gostovanja, tu su nam naravno uvijek ovi domaći autori i prije svega Andrija sa predstavljanjem Bure. Blogeri nas i dalje vole, i dalje s njima vjerno i redovno surađujemo. I naravno tu su naše društvene mreže, sad smo još dobili pojačanje u marketing i PR u timu, tako da još ćete nas više čitati, a ako je suditi novoj kolegici, više ćete nas i pratiti i na društvenim mrežama. I nekako su mi sad karte rekle da je dosta moje govorancije, tako da ću vas predati kolege Vedranu.
I dakle, sve što valja, evo, kratko traje, pa tako i ova naša prezentacija, međutim imat ćete cijelo ljeto za vidjeti što smo to sve pripremili, za vidjeti da li smo išta lagali, da li smo išta možda i preslabo predstavili. Ja sam uvjeren da će svako naći ponešto za sebe, za svoje bližnje i zapravo želim vam ugodan dan, uživajte u čitanju i doviđenja.